Danas na testu imamo jedan vrlo zanimljiv uređaj, a to je novi Lenovo Yoga Book i to model C930. Vjerojatno ga imamo među prvima u ovom dijelu Europe. Ovo je zaista zanimljiv, produktivni prijenosnik, a što se donosi saznajte u nastavku ove recenzije. Dobrodošli još jednom na YouTube kanal portala računalo.com, moje ime je naravno Božidar Komarić. Danas se družimo uz Lenovo Yoga Book C930 model, a svi vi koji se još niste pretplatili na naš YouTube kanal, svakako se pretplatite i postanite jedan od naših brojnih pretplatnika, više od 18.000 ako se ne varam. Danas, kažem, družimo se uz Lenovo Yoga Book. Ova recenzija će malo biti drugčija jer vam želim pokazati sve iz početka. Ovo je prijenosno računalo. Nemojte se čuditi što je kutija ovako mala jer se radi o zaista jednom sjajnom, kako kažu, produktivnom prijenosniku. Često ću možda tu riječ ponoviti u ovoj recenziji. Često tu riječ možete vidjeti i u recenziji onoj detaljnoj na našem portalu www.računalo.com, gdje možete puno više saznati o ovom prijenosnom računalu, a ja idem napraviti, evo, od sada lagani unboxing. Inače, prvi Yoga Book smo testirali 2016. godine, ako se sjećate, imate i taj video na YouTube kanalu, a i detaljna recenzija se nalazi na našem portalu. Ovo je u stvari njegov nasljednik, dakle 2016. do 2019. 3 godine je prošlo. No, međutim, ovaj Yoga Book je napredovao, moram reći, poprilično. I ima neke vrlo zanimljive karakteristike koje vam želim pokazati. Što se tiče samog hardverskog dijela, to je standardno, one kvalitetne dijelove su ugradili u ovo prijenosno računalo i to uopće nisam sumnjao. Dakle, prvo lagani unboxing. Ovo je dakle to prijenosno računalo koje ima jednu zanimljivu karakteristiku. Pokušat ću vam pokazati odmah ovako, ako bude to upalilo. Dakle, otvara se kuckanjem. Možete ga otvoriti, dakle ako pokucate na prijenosno računalo, ono će se otvoriti. U stvari, evo, ja ću staviti na podlogu kako ne bi imao dodir s prstima i pokucam 2 puta. Ha! Šta kažete? Kada pokucate, otvorit će vam se. Evo, još jednom ću to napraviti. Dakle, otvorim, zatvorim. Evo, nalazi se ovdje ovaj naš prijenosnik. Pokucamo. Hop! Otvorio se. I on se tako otvara. No dobro, o njemu ćemo nešto, samo nešto kasnije. Idemo još malo zaviriti ovu kutiju, vidjeti što dolazi. U njoj se nalazi jedan vrlo, vrlo važan dio koji je opet vezan uz onu riječ koju ćemo često ponavljati, a to je produktivnost. Dakle, radi se o digitalnoj olovci, u stvari nju ću odmah i prvu izvaditi van. Radi se o Lenovo Active Pen olovci. Evo, dakle, ona izgleda ovako. Dakle, digitalna olovka, vrlo zanimljiva i vrlo korisna, jer u stvari slobodno ću se usuditi reći da ovaj prijenosnik bez te digitalne olovke nekako i nije tako produktivan. Ali dobro, idemo još malo zaviriti u kutiju, vidjeti, a dobro, ovdje nema baš nešto puno pametno. Ima iglica za otvaranje, utora za microSD karticu, dakle ovaj uređaj možete dograditi mu internu memoriju sa microSD karticom. Za to služi ova iglica. I ovdje je malo nešto papirologije, naravno upute za korištenje na više jezika, zato je tako debela knjižica. A idemo mi dalje, dakle u sljedeću kutijicu. Ovdje se nalazi, to i ne moram posebno vaditi, iako možda će vas zanimati, ovo je punjač, jako nalikuje na punjač pametnog telefona. USB Type-C ulaz, s druge strane također USB Type-C, dakle ovdje na kablu. Evo, kabel. Dakle, 2 USB Type-C, to ću vam pokazati. Dakle, USB Type-C s oba 2 kraja. Što znači da možete kabel okrenuti kako god želite u punjač i puniti bateriju ovog pametnog telefona. A i to ću vam pokazati gdje se nalazi taj dio. Ovaj prijenosnik je zaista vrlo zanimljiv. Definitivno drukčiji i još jednom ću ponoviti, produktivan. No dobro. Evo, dakle, ove kutice ćemo vratiti nazad, tu gdje su bile, i idemo se posvetiti onoj glavnoj stvari, a to je našem prijenosnom računalu i kako ono radi, zašto je tako produktivno i što sve može, od kojih dijelova je sastavljeno i
vidjet ćemo kuda će nas ova priča odvesti. Prije nego što pogledamo kako radi ovo prijenosno računalo, od čega se sastoji, što sve može i zašto je toliko produktivno, još ću vam pokazati jednu sitnicu vezano uz ovu digitalnu olovku. To sam slučajno otkrio, jer na toj olovci se nalazi jedan magnet i kada napravim ovo, hop, dakle magnet uhvati ovaj tu dio, dakle ja ću još jednom ovako pomicati, vjerojatno ćete vidjeti kako će klizniti tamo, hop, evo još jednom. I dakle magnet drži ovu olovku tako da možete nositi kao ovako torbu sa strane i ova digitalna olovka ne bi trebala otpasti. Vrlo, vrlo ovako zanimljiva stvarčica, zaista sjajna digitalna olovka. Inače prepoznaje 4096 različitih pritisaka na podlogu, što ćemo kasnije nešto pokazati zanimljivo. No, idemo mi se posvetiti dakle našem prijenosniku i idemo ga još jednom zamoliti i reći sezame otvori se, u stvari Lenovo otvori se. Kucnemo. Hop. I otvara se. No dobro. Idemo mi sada otvoriti i kad ga otvorimo vi se pitate, a gdje je moja tipkovnica? Zaista nema je ovdje, no međutim ja ću upaliti ovo računalo pa ćemo vidjeti što će se dogoditi. Dakle, pali se računalo, ono se pali vrlo brzo za nekih 10 sekundi. Hopa! Voila! Evo je tipkovnica. Evo dok on malo još odradi taj svoj dio. Treba će se samo prijaviti, naravno. Evo ga. To je to. I evo ga, naš prijenosnik je spreman za rad. Ovdje se nalazi tipkovnica, naravno radi se o virtualnoj tipkovnici, jer ovaj prijenosnik ima dva ekrana. Gornji glavni ekran, 10,8 inča je dijagonala ekrana. Ovo je QHD ekran, 2560 puta 1600 točaka. A donji ekran, ovo je e-ink ekran, on je vrlo zanimljiv, pokazat ću vam neke što sve može. Radi se također o dijagonali 10,8 inča i ima neke vrlo, vrlo zanimljive mogućnosti koje zaista, zaista vrijedi vidjeti. Još jedna sitnica, ovo dolje to je touchpad, naravno također virtualni touchpad. Ovo tu, ovaj kružić, to vam je čitač otiska prsta, dakle imate i taj sigurnosni security dio. No ipak ja ću sad zatvoriti ga, prije toga u stvari pokazat ću ovu šarku, jer ona funkcionira kao i na drugim Yoga prijenosnicima, dakle možete koristiti ovaj prijenosnik kao tablet uređaj, onda tipkovnica ova ne radi. Dakle ona u ovom trenutku ne radi, možete ga postaviti, dakle malo ću ja ovako kao šator, gledati filmove recimo, tako možete, i vratiti ga u laptop mod. Odnosno, evo tu mi se nešto pokazalo, da vidim zašto mi se to pokazalo. Da li on meni nešto želi reći, tapni dva put. Aha. I evo, dobijete u stvari ploču za pisanje. Ajde, kada već smo tu, idemo vidjeti što ova ploča može. Dakle, idemo malo pisati. Evo, dakle, idemo napisati računalo.com. Računalo.com. Evo ga, dakle, vjerujem da vidite i evo stavit ću, evo malo, ako da vidim, može to malo deblje. Da vidimo, odnosno drugdje su opcije, nećemo se sada s time mučiti, ali, aha, da, deblje je kada malo jače stisnete, da, boži dar. Evo, dakle, čim malo jače stisnem, ovo funkcionira odlično. I naravno to možete kasnije poprisati, ovdje je gumica pa ili unatraške sa ovom, dakle, vraćate nazad, no u svakom slučaju, vrlo, vrlo zanimljivo. Evo kada smo već tu, u tentu, u stvari možemo i ovako koristiti to, zašto ne? Evo, dakle i to, pa onda možemo ova opcija ovdje, treća po redu, ona u stvari služi za čitanje e-knjiga, dakle ovdje možete čitati e-knjige, i to naravno morate imati neke knjige kako biste ih čitali, a kada opet ovo uključim, ovdje dolazite do nekih postavki, nešto ću vam pokazati, jako mi se svidjelo ovo, e-ink image settings, dakle standardno kada je isključeno računalo vidjeli ste sliku koja je postavljena, no međutim vi možete postaviti neku drugu od ovih ponuđenih, nažalost nema nekih dodatnih, ali evo pogledajte, ovo je lijepo, zar ne? Dakle možete postaviti ovako sliku ili nešto, ne znam, u stilu kinesko. Evo, ta vam se slika može pojaviti kad vam je računalo isključeno. U svom slučaju dosta, dosta zanimljive ovako sitnice. E-ink keyboard, evo dakle ovdje imamo keyboard style classic black, dakle tu možete čak i mijenjati neke vrste, da tako kažemo, tipkovnica, može biti bijela i crna. Evo možemo uzeti i ovu probati pa vidjeti kako to izgleda.
Vidimo da smo promijenili tipkovnicu. Nismo. Ajmo vidjeti, a možda sam negdje OK trebao stisnuti. Dakle, preview, aha, preview. To mi daj. Evo, dakle, ovako onda izgleda tipkovnica. U svakom slučaju, možete, ili evo moderno. Evo da vidimo zašto moderna. Ajmo vidjeti preview. Aha, OK, treba stisnuti. Dakle, ovdje ovaj touchpad je drukčiji, a tipke su nešto veće. Koliko mi se čini, ali idem ja vratiti na ovaj Classic preview, odnosno to je ta naša tipkovnica, dakle sa ovim tipkama. Dobro, evo dakle to su postavke u ovom dijelu kako biste mogli mijenjati neke mogućnosti, da tako kažem, na e-ink ekranu koji je nešto malo sporiji, no međutim ovo sve djelo je jako, jako simpatično. E sad, idemo još na onu produktivnost i pokazati tu neke sitnice. Ja ću još samo dodati u ovoj priči, a to možemo u stvari i vidjeti u sustavu, pa da ja ne izmišljam tu nekakve svoje stvari, specifikacije uređaja, iako i znam na pamet. Dakle, radi se o Intel Core i5-ici iz 7. generacije, dakle 7Y54. Radi se o dvojezgranom procesoru na 1.2 GHz, u turbo modu radi na 3.2 GHz, 4 GB RAM-a, mislim da je to možda malo, trebalo bi više, i SSD disk je unutra 256 GB, s obzirom na tankoću i dizajna ovog prijenosnog računala, ja pretpostavljam da se radi o M2 disku, dakle onim malim skroz diskovima, a to su mi neki testovi pokazali, prilično je brz, a ti M2 diskovi su nešto brži od klasičnih, sada već mogu reći klasičnih SSD diskova, jer HDD diskovi polako pripadaju nekoj prošlosti. Evo dakle, to je to, naravno ekran je osjetljiv na dodir, možete aktivirati one standardne funkcije koje se nalaze u Windows operativnom sustavu, a ono za produktivnost, evo još ću pokazati to, mislim da je to jako važno, dakle možete ljepljive bilješke, dakle tu možete koristiti, evo možete crtati, evo zapamti da smo radili nešto i možete naravno to raditi, odnosno koristiti te ljepljive, dakle te notesiće i upisujući slova, dapače. Zaslonska skica, dakle vi možete zaslon po zaslonu šarati, u stvari ajmo ovako, ovo baš nije nešto reprezentativno, ajde idemo u Microsoft Edge. Dakle, ovo je produktivni dio koji se zove radni prostor za Windows Ink. Zaslonska skica i sad sam ja recimo naišao na ovaj nekakav portal računalo.com, ne znam jeste čuli za njega, i sad mene zanima nešto, aha, tu je nekakva borba, nešto, ovo je Mirko Krokap, Mirko Crocop, gledaj. I ja sad tu sliku, ne znam koju sam malo išarao, mogu spremiti i kasnije koristiti za nešto drugo. Dakle, vi možete na taj način skicirati se ovom volko, zaista se je onaj osjećaj kao da, opa, sada sam ga ja isključio, ali evo, sad ćemo i njega ponovo uključiti. Dakle, zaista je osjećaj onaj, vidite kako brzo sve radi i to je bitno, je osjećaj kao da radite na nekakvom papiru, na tako nečemu. I još treći dio koji će također biti ovako zanimljiv, pa ja pokazat ćemo i tu sitnicu. Evo ga, tu sam malo nešto šarao, uzeo sam neke bojice, pa ne znam koja mi je sad crvena boja. Evo pa ćemo ovo malo išarati crveno. Dakle, možete biti jako, jako produktivni. Promijenit ćemo boju u ljubičastu, u boju našeg portala, pa ćemo malo ovo ofarbati tu. Dakle, produktivnost, evo, ja se osjećam sada kao nekakav umjetnik. I sada mogu, gledam, evo, recimo u kameru i sada nešto kao crtam. U svakom slučaju, eto, čim jače stisnem, deblje crta, a kada ovako lagano stisnem, onda tanko crta, i što je, evo, jako, jako lijepo, jako zanimljivo. Hardverska konfiguracija je, ajmo reći, srednje snage, nije onako prejak, a radi se inače o procesoru koji su smjestili u ovaj prijenosnik koji ne traži aktivno hlađenje, dakle, u ovu tanku, zaista tanku liniju, nije se moglo ništa drugo smjestiti. Naravno, ovaj prijenosnik nema dodatnu grafičku karticu i nije namijenjen za gaming, iako vidim unutra da ima nekoliko video igara koje možete zaigrati. Samo ću još pokazati ulaze i izlaze, oni su relativno skromni, rekao bi tako. USB Type-C s jedne strane i USB Type-C s druge strane. Ovaj služi za punjenje preko punjača kojeg sam ranije pokazao, a u ovaj možete spojiti slušalice i mikrofon.
A inače ove dvije točkice, ova točkica ovdje i ovdje također su dva mikrofona koje služe i možete raditi u kombinaciji sa kamerom koja se nalazi iznad ekrana, kamera 2 megapiksela. Ovo je micro SD slot, dakle tu ide ona iglica da biste otvorili port i stavili micro SD karticu. Jedan zvučnik, drugi zvučnik, tipka za paljanje koju sam malo prije slučajno stisnuo i tipka za pojačavanje i stišavanje zvuka, i to je sve što imate. Nažalost, sva ostala komunikacija ide preko bežične povezivosti, Wi-Fi naravno, onaj brzi AC i Bluetooth je tu, tako da na taj način ćete povezati svoj Lenovo, dakle Yoga Book C930 sa svojom okolinom. Nema tu nekih dodatnih kablova, možda nekome bi dobro došao HDMI da se može on spojiti na vanjski veliki monitor kao što je ovaj, no nisam pronašao mogućnost da se to može. Evo, nadam se da vam se svidi ovaj Lenovo Yoga Book C930, zaista drugčije prijenosno računalo. Prethodnog smo testirali davno, 2016. godina, a evo sada su konačno napravili i novi i vjerujem da će se prodavati. Malo je skuplji, ali ovo i nije prinosno računalo za svakodnevne korisnike, nego neke koji će zaista znati iskoristiti snagu ovog Lenovo Active Pena i ovog prinosnog računala. Što drugo reći nego nadam se da vam se svidjela ova recenzija ovog zaista drugčijeg prinosnika, evo, kojeg mogu uhvatiti ovako u ruku, a inače po veličini je manji od A4 papira. Lajkajte naravno ovaj video, komentirajte, pitajte sve što vas zanima o ovom prinosniku i ne zaboravite se pretplatiti na naš YouTube kanal. Pretplata je naravno besplatna kao i masu stvari koje možete pronaći na našem portalu, kao i naša vrijedna usporedilica, kao i naš speed test za mjerenje brzina interneta. Sve to imate na našem portalu besplatno. Eto, toliko. Više podataka u opisu ovog videa sa korisnim linkovima, još više podataka u detaljnoj recenziji na našem portalu www.racunala.com i ja ću se sada odjaviti jer sam dosta pričao. Cijena. 11.999 kuna, dakle to je njegova cijena. Vani mislim da je negdje oko koliko je bio, $1,800, tako nešto. Sada, ovisno o tržištu, znaju se cijene i mijenjati, no 11.999 kuna, to je cijena koju je naravno je predviđena za Hrvatsku, odnosno po kojoj možete ga kupiti u Micronisu ili Lenovo Store-u. Eto, toliko, nadam se da sam vam dosta toga otkrio o ovom prijenosniku, Lenovo Yoga Book model C930, sve vam piše ovdje, i vjerujem da će neki poželjeti kupiti ovaj prijenosnik jer je drugčiji, jer je produktivniji, jer je lako prenosiv, vrlo lagan, 775 grama, malih dimenzija, manji od A4 papira i jednostavno s njim ćete biti viđeni. Eto, toliko, lijep pozdrav svima od moje malenkosti Božidara Komarića, vidimo se uskoro u novoj video recenziji.